ptičja gripa potvrđena na još 5 gospodarstava u Mlahi Antinskoj. Riječ je oko 70 kljunova. Na svim gospodarstvima poduzete propisane mjere suzbijanja virusa. U Vukovaru potpisan ugovor o sufinanciranju programa usavršavanja menadžera Puma, čiji je cilj provođenje edukativnih seminara za nadarene studente završnih godina studija s Osječkog sveučilišta i Vukovarskog veleučilišta Lavoslava Ružičke. U Domu za stare i nemoćne osobe Vukovar održana tematska sjednica Županijskog odbora za skrb o osobama treće životne dobi s naglaskom na reorganizaciju sadašnjeg sustava. Dječji folklorni ansambl Kulturno-umjetničkog društva Šumari obilježio 20. godišnjicu organiziranog i vrlo aktivnog djelovanja. Dobar vam večer, počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Nakon prošlotjedne potvrde influence ptica H5N8 u mjestu Mlaka Antinska u blizini Vinkovaca, na gospodarstvu koje se bavi uzgojem peradi, virus je potvrđen i na 5 okolnih gospodarstava na kojima su uzeti brisovi živih životinja. Priopćeno je iz Ministarstva poljoprivrede. Radi se o ukupno 70-ak kljunova. Na svih 5 gospodarstava poduzete su propisane mjere suzbijanja virusa. Iz ministarstva još jednom pozivaju posjednike peradi na odgovorno ponašanje i pridržavanje biosigurnosnih mjera u cilju sprječavanja unosa uzročnika infekcije u domaće peradi te na poštivanje naredbe o mjerama za sprječavanje pojave i širenja influence ptica na području Republike Hrvatske. Obveza posjednika životinja je prijava sumnje na bolest veterinaru. U resornom ministarstvu podsjećaju i kako je ptičja gripa vrlo kontagiozna virusna bolest peradi i drugih ptica, a nikada nije uzrokovala bolest kod ljudi. Zamjenik Vukovarsko-srijemskog župana Željko Cirba i zamjenik glavnog direktora Hrvatske udruge poslodavaca Bernard Jakelić danas su u županijskoj vijećnici u Vukovaru potpisali ugovor o sufinanciranju programa usavršavanja menadžera Puma. Cilj programa je provođenje edukativnih seminara u okviru programa za poduzetnike s područja županije te za mlade nadarene studente završnih godina studija s Osječkog sveučilišta i veleučilišta Lavoslav Ružička u Vukovaru. Naučiti polaznike ono što poslodavci traže i što tržište zahtjeva za uspjeh, koncept je to programa usavršavanja menadžera Puma. Prošle godine održano je 7 seminara kojima su nazočila 182 polaznika. Programe slažemo na način da odgovaramo na potrebe upravo naših članova. To jest, moduli su iz menadžmenta, marketinga i svih ovih nekih drugih vještina koje se smatraju da su potrebne za unapređenje, dakle, poslovanja i konkurentnosti kompanija koje ovdje rade, ali svakako mislim da je vrijedno dodati da u ove naše programe, dakle, potpuno besplatno, uključujemo i studente. Ono što je dobro je to što sve više poslodavaca prepoznaje važnost ulaganja u ljudski kapacitet, odnosno dodatno obrazovanje. S obzirom na broj ljudi koji pohađa ove naše seminare, dakle, mi pokušavamo upravo sukladno njihovim interesima im osigurati i adekvatne predavače. No dok zainteresiranost poslodavaca raste, zainteresiranost polaznika bi mogla biti još veća, kažu iz Hrvatske udruge poslodavaca. Nažalost, uvijek ima i onih koji misle da se može poslovati po nekim postulatima kakvi su postojali prije, ne znam, 20, 30 i više godina, no međutim dinamika, dakle, na tržištima i načini poslovanja se dramatično mijenjaju i rekao bih da mi budućnost živimo svakoga dana. No polaznici koji su odlučili poboljšati svoje znanje, koji su prošle godine apsolvirali seminare, programe su ocijenili peticom. Svaki seminar je ocijenjen najvišom ocjenom, ali mislim da je to upravo zbog toga, zato što to korespondira sa njihovim interesom. Vukovarsko-srijemska županija ovaj program sufinancira 11. godinu za redom. Zaista smo zadovoljni jer smatramo da je znanje vrlo bitno, vrlo vrijedno, a u ovoj teškoj gospodarskoj situaciji, znači kada je teško u gospodarstvu, kada je teško u poljoprivredi, i ovo je jedan mali znak da se može zajedno nešto napraviti. Iz Hrvatske udruge poslodavaca također napominju, problemi su brojni, no krajnje vrijeme da se u njihovo rješavanje uključe svi.
Definitivno mislim da svi, dakle ti društveni čimbenici koji utječu, dakle i na gospodarski i na socijalni status naših građana, moraju osvijestiti trenutak u kojem se nalazimo, jer nažalost trendovi su nam jako loši i bojim se da u narednih 5 do 10 godina zaista ako svi ne daju nekakav svoj doprinos da promijenimo te trendove, da ćemo se naći u ozbiljnim problemima. Inače, osim navedenog programa koji je uz menadžere usmjeren i na studente iz Hrvatske udruge poslodavaca, naglašavaju kako uskoro kreće prošle godine najavljeni program usmjeren isključivo na mlade pod nazivom Inicijativa privatnog sektora za mlade. Gdje sa sveučilištima, visokim školama pokrećemo projekt studentskih praksi koji će se odvijati po tvrtkama članicama HUP-a, gdje će mladi ljudi dobiti prigodu, dakle, da u realnom svijetu vide koje su to potrebne vještine koje će im trebati kad uđu na tržište rada. Program je prepoznala i Europska banka za obnovu i razvoj, te se sufinanciranjem uključila u njegovu provedbu, a već stižu i upiti o načinu realizacije susjednih zemalja, kažu iz Hrvatske udruge poslodavaca. Prakse su dostupne svim studentima fakulteta uključenih u inicijativu, a trenutno je riječ o 30 visokoškolskih ustanova i više od 120 tvrtki. Inače, dio programa usmjeren je na žene zbog, kako pojašnjava inicijativa, dodatnih izazova za žene prilikom njihova ulaska na tržište rada i napredovanja u karijeri, što potvrđuje podatak o samo 15% žena na rukovodećim mjestima u Hrvatskoj. Ministarstvo hrvatskih branitelja objavilo je da se projekt preventivnih sistematskih pregleda nastavlja u 2017. godini, a prioritet će imati branitelji bez statusa hrvatskog ratnog vojnog invalida koji su u borbenom sektoru sudjelovali više od 1500 dana. Krajem prošle godine proveden je pilot projekt preventivnih sistematskih pregleda na području Vukovarsko-srijemske županije, tijekom kojega su pregledana 823 hrvatska branitelja. Projekt se u ovoj i idućim godinama nastavlja provoditi na području cijele Hrvatske, a procjenjuje se da će u razdoblju od veljače do prosinca biti organizirani preventivni sistematski pregledi za gotovo 33.000 branitelja. Ministarstvo će branitelje obavještavati i pozivati putem područnih jedinica i županijskih centara za psihosocijalnu pomoć, te koordinatorima u bolnicama dostavljati popise za pregled. U Vukovaru je danas potpisan koalicijski sporazum između HSP-a dr. Ante Starčević i HČSP-a podružnice Vukovar. Riječ je o zajedničkoj suradnji na predstojećim lokalnim izborima koji će se održati 21. svibnja. Na konferenciji za medije novonastali koalicijski partneri potporu su dali Nikoli Totu, nezavisnom kandidatu za gradonačelnika grada Vukovara. Pravaši zbijaju redove. Potpisom je dogovorena koalicija u gradu Vukovaru. Od danas Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević, podružnica Vukovar, čini koaliciju s vukovarskom podružnicom Hrvatske čiste stranke prava na nadolazećim lokalnim izborima. Mi, kao što sam rekao u uvodu, nismo krenuli u ovu političku utakmicu da bi, evo, da se malo pojavimo pa nešto će biti, nešto neće, nego mi želimo ovdje zaista da svoj doprinos i pobijediti. Svjesni smo situacije jer tu živimo, naše obitelji su tu, najbolje poznamo situaciju i stoga smo i krenuli u realizaciju ovoga sporazuma jer želimo promjene koje Vukovar je zaslužio, one se trebale dogoditi davni dana. A promjene u Vukovaru žele svi. Pravaši imaju kandidate za gradonačelnike gradova Vukovarsko-srijemske županije koji će javnosti tek biti predstavljeni, a u nezavisnom Nikoli Totu vide potencijalnog pobjednika za gradonačelnika Vukovara. Ovom zgodom Tot je dobio koalicijsku podršku u gradu koji odumire, kaže. Cilj mu je prije svega, napomenuo je, zadržati ljude. Veliki problem ostati u gradu o kojem niko ne vodi računa. Upravo mislim o prethodnoj vlasti. Šta se dogodilo? U vlasti jesu, nisu napravili ništa. U bukvalnom smislu. Igara ima, ali kruha nema. Svi projekti koji su dosad realizirani u Vukovaru, drži Tot, projekti su koji su odavno napravljeni. Ono što on planira napraviti, tvrdi, nisu prljave tvornice, megalomanski projekti s 500 novih radnih mjesta, već nešto sasvim suprotno. Mi imamo plan dovesti u Vukovar IT tehnologiju i montiranje sunčevih kolektora i sunčeve tehnologije. Floskula je politička da je HSP ili HČSP, da su mi nekakvi isključivi radikalni desničari, kažem, koji jedu janjetinu, mladi luk i slušamo Thompsona i nemamo blage veze u politici. Mi dalje jedemo janjetinu, mladi luk, ali i slušamo Thompsona, to nije sporno, ali znamo se baviti politikom i to ćemo ovdje u Vukovaru dokazati.
Nakon ove konferencije, kažu iz Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, očekujte svakog tjedna po jednu konferenciju, jer veliki broj udruga, malih stranaka i istaknutih pojedinaca svoj doprinos želi dati baš pravaštvu, ali i nekoj novoj garnituri vodećih ljudi. U Domu za stare i nemoćne osobe Vukovar održana je tematska sjednica Županijskog odbora za skrb o osobama treće životne dobi. Razgovaralo se prije svega o odlasku štićenika Iločkog, Vinkovačkog i Vukovarskog doma u bolnicu i na specijalističke preglede s naglaskom na reorganizaciju sadašnjeg sustava. Razvila se rasprava o problematici odlaska korisnika domova za starije i nemoćne osobe u bolnicu i na specijalističke preglede. I u ovome slučaju daje se naslutiti kako velike probleme predstavlja nedostatak radne snage. Naime, odlazak štićenika kod liječnika, primjerice iz Iloka u Vukovar, domovima donosi kadrovske probleme. Nama u tom trenutku, odnosno taj dan, odlazi u Vukovarsku bolnicu i vozač i pratnja, ponekad i dvije pratnje, tako da to nama ometa normalno funkcioniranje, odnosno nismo u mogućnosti pružiti kvalitetnu uslugu našim korisnicima jer nemamo dovoljno kadra u ustanovi. A problem je tim veći ukoliko jedna pratnja iz doma u bolnicu ide s čak 4 pacijenta, koji na pregled primjerice moraju u 4 različite zgrade. Naš je prijedlog da se nekako na bilo koji način grupiraju korisnici domova i da se korisnici domova ne tretiraju na poseban način, nego jednostavno da se nama olakša, ako je to moguće, bolnica da u sklopu svog funkcioniranja napravi nekakvu reorganizaciju i da naše korisnike prima na jedan, evo, ili u određeno vrijeme ili određene dane u mjesecu. Djelatnici domova su limitirani i oni ne mogu provoditi pred vratima liječnika ne znam koliko, i sad smo pokušali to racionalizirati da bi ti liječnici dolazili u dom jedan put tjedno i pregledali, a samo hitni slučajevi bi išli u bolnicu. Iako je ovo bila isključivo tematska sjednica, otvorile su se nove teme. Jedna od njih je i sanitetski prijevoz, osobito privatni. Vukovar i Vinkovci imaju sanitetski vozilo Ilok koliko ima jedan privatnik koji ima koncesiju. Taj dio smo tek načeli i to ćemo riješiti vjerojatno vrlo brzo, da napravi se stručna analiza korisnika tih domova. Svjesni trošenja novca poreznih obveznika iz odbora za skrb o osobama treće životne dobi, nastoje racionalizirati troškove koliko god je to moguće, pa i utjecati na bolju koordiniranost sanitetskih vozila kada je riječ o vožnji štićenika u Toplice. Za njih ne vrijedi jedan korisnik jedno vozilo. Pjevalo se i plesalo upravo onako kako se to i radi kada se slavi. A ovoga puta slavilo se 20 godina rada članova dječjeg folklornog ansambla Kuda šumari. S malenim šumarima slavili su i njihovi prijatelji iz Vrbovca i brojni drugi gosti pristigli sa svih strana. Bez gajdi i ostalih tradicijskih instrumenata nije mogao proći slavljenički koncert. Stjepan Bičanić publici se predstavio na tradicijskim glazbalima, jednako kao što su to učinili i najmlađi šumari, obilježavajući na taj način 20. godišnjicu rada i postojanja dječjeg ansambla. Međimurje i Posavina, Slavonija i Baranja, koreografije su s kojima su se predstavile najmlađa, srednja i starija dječja skupina Kuda šumari. Uz njih su bili i neizostavni mladi tamburaši. Slavili su s njima i njihovi prijatelji iz Vrbovca, koji su izveli dvije koreografije iz vrbovačkog kraja. Bio je to koncert za kojeg se tražila karta više. Puno je to godina, puno je djece prošlo kroz dječji folklorni ansambl, nekolicina voditelja i što se tiče i folklorne i tamburaške sekcije, puno je nastupa, znači bili smo na 12 međunarodnih dječjih festivala, proputovali smo cijelu Hrvatsku. Koncertom se zapravo željelo zahvaliti svima koji su na bilo koji način pomogli u radu dječjeg folklornog ansambla, ali i svima koji su bili dio najmlađe velike šumarske obitelji. Nastojat ćemo i dalje
pošto su šumari članovi međunarodne organizacije svjetskih festivala CIOF-a, da preko njih i sljedećih godina sa djecom odlazimo na međunarodne dječje festivale, jer su nastupi, bilo to u Hrvatskoj ili izvan Hrvatske, najveća nagrada tim mladim plesačima. Jednako kao i pljesak publike. Proslava 20 godina dječjeg folklornog ansambla Kuda šumari nije mogla proći i bez priznanja jednom od najvjernijih članova ansambla, njegovom voditelju Dariju Grčiću. Zahvaljujući njemu i festival folklorne koreografije bio je prije nekoliko godina u Vinkovcima. Želim reći da je on izuzetno cijenjen član ove naše udruge, tako da je zavrijedio da smo večeras na ovoj obljetnici s njim. Grčić je naime već 8 godina član Upravnog odbora Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja. U jednom mandatu obnašao je i funkciju dopredsjednika. Dovoljno razloga da uz 20. obljetnicu ansambla, kojega uspješno vodi i za rad u društvu folklornih koreografa, dobije priznanje. Ostaje nam na kraju čestitati 20. obljetnicu svim akterima ove slavljeničke priče. A već 4. godinu zaredom, zahvaljujući prije svega velikim entuzijastima i zaljubljenicima u konje i vukovarskim ulicama, čuo se topot konja. Organizator pokladne povorke bila je Konjogojska udruga Potkova. 41 jahač projahao je ulicama Vukovara u pratnji dvije konjske zaprege. Malo tko je mogao odoljeti pozivu vukovarskih konjogojaca. Neki su prevalili poprilično dug put kako bi se gizdali vukovarskim ulicama. Imamo goste čak iz Nove Gradiške, Ruščice, Slavonskog Broda, Baranje, Ocvakele i Loka. Konjogojci kažu, idu i Vukovarci drugima u goste, pa im je tu ljubav valjalo vratiti. Obilazimo sve širom Slavonije i Baranje, znači od pokladnih jahanja do takmičenja, sportskog dijela, tradicionalnog dijela, znači sve to držimo i obavljamo. Među konjogojcima i žene. Rame uz rame jahale su vukovarskim ulicama, ponosito, onako kako to samo žene znaju. Slika jahačica u pokladnoj povorci više nikome nije neobična. Nije, sve češće žene jašu i što je lijepo. Pa od malena mi je to usađeno, od dide i volim ih od malena. Na svom putu ulicama Vukovara konjogojci su se zaustavili na 5 postaja. Kod simbola grada Vukovara, vodotornja, pozdravio ih je i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. On je naime konjogojcima otvaranjem pokladnog jahanja dao znak da se slobodno kreću vukovarskim ulicama. Prijatelji, dragi gosti, dobro nam došli danas u Vukovar. Zadovoljstvo vas je vidjeti ovdje u ovolikom broju. Želim vam danas da se svi ugodno osjećate, da današnji dan prođe u veselju, u smijehu, druženju, ugodnom druženju. I evo, ovim riječima otvaram 4. pokladno jahanje i nadam se da ćemo se svakom prigodom vidjeti u ovako veselom društvu. Običaji su se poštivali pa su domaćini konjogojice dočekivali po već ustaljenim receptima s tradicijskim proizvodima. Svi su nastojali pripremiti što više, ali što bolje, jer ne može se iz Vukovara otići, a da se ne pokaže veliko domaćinstvo. Klasično slavonske delicije, kuhano vino, slaninica, sve po redu što ide i to je to. Šta znači? Pa znači onako očuvanje te tradicije i evo pokušat ćemo ovaj Vukovar oživiti tu tradiciju, jer naravno ovo je 4. pokladno u Vukovaru. Nastojat ćemo da što duže traje i da baš dobije onako tradiciju i da to bude nešto. S obzirom da smo evo stvarno velik broj jahača dobili, nismo ni očekivali, ali lijepo je. A lijepo je bilo i malenim vukovarkama koje su od miline što mogu podragati ljepotane, bile i više nego sretne. Ne bojim se konja, najviše volim konje. Ovako ne, ali jahata. A tko im može odoljeti? Nitko. Ovako uređeni gizdavi mnoge su pjesnike nadahnuli, glazbenike inspirirali. Bili su i ostali ljepotom Slavonije, Baranje i Srijema. Uz još jedno pokladno jahanje stigli smo do kraja dnevnika. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju i hvala što ste i večeras bili s nama. Doviđenja.